Draga braćo i sestre, posljednjih nekoliko mjeseci dodirujemo duboku istinu ljudskoga života, najprije po ranama i boli. Našu svakodnevicu oblikuje iskustvo zatvaranja i redukcije društvenih kontakata te osobne i zajedničke ugroženosti zbog pandemije uzrokovane bolešću COVID-19. I u našoj kršćanskoj vjeri, premda nam može donijeti mir i utjehu, morali smo iskusiti momente napuštenosti, tamu noći te šutnju kao odgovor na mnoga pitanja. Blizina srca zamijenila je susrete i izravnu blizinu s onima koji su je na području naše nadbiskupije najpotrebniji. A u tišini izgovorena molitva često je jedino svjedočanstvo nade koju molimo za sve one koji se nalaze u životnoj pogibelji. Upravo po tim ranama naše braće i sestara čeznemo za blizinom Božjom. Papa Franjo kaže, koliko god se dičili ljudskom snagom i ljudskim umom, moramo prepoznati našu ranjivost i nepotrebne sigurnosti na kojima smo gradili naše planove, projekte, navike i prioritete. Danas vidimo da smo se hranili snovima sjaja i uzvišenosti, a nasitili se zatvorenošću i osamljenošću. Vrijeme tehnološkoga i znanstvenog napretka čovječanstva sigurno je pridonijelo tomu da čovjek danas ljepše i bolje živi. Ipak, u ovim trenucima pandemije i nesigurnosti uočavamo da su takva dostignuća tek otkrivanje vjerojatnoga, ali ne izvor trajne sigurnosti čovjekova života. Papa u miru Benedikt XVI. Kaže, tko doista želi sigurnost u životu, taj je pozvan susresti Krista, sa sebe skinuti intelektualnu drskost, kako on to kaže, koja mu priječi pogled na ono što se nalazi izvan ljudske moći. Mi iznova trebamo iskustvo velikoga Boga koji se objavljuje u malome, a ipak ostaje velikim. Trebamo iskustvo poniznosti koja će iznova ispuniti srce Božjom blizinom. Jer nikada se mi ljudi ne možemo toliko otuđiti od Boga da u nama još uvijek ne ostane čežnja za njim. I došao je čas. Riječ tijelom postade i nastani se među nama. Riječ koja je postala tijelom. Bog koji je postao čovjekom. Više je puta i na više načina nekoć govorio ocima po prorocima. On je na ljudske neuspjehe odgovarao milosrđem, a na pogreške i grijehe ljubavlju. Prije nego je postao čovjekom, bio je, jer je bio svemoćan, mogao je postati čovjekom, pri čemu je ostao ono što je uvijek bio, reče sveti Augustin. On na svijet nije došao kao riječ, kao ideja, nego je uzeo naše tijelo. Iz ljubavi prema čovjeku postao je čovjekom. I biti otkupljen znači zakoračiti u tu ljubav. A jer ta ljubav nema kraja, ona nije samo povijest čovjeka i svijeta, već istodobno i Božja i ljudska sadašnjost. Sve pripada Bogu koji je postao čovjekom. U ovom dakle vremenu nismo sami. Danas i uvijek on je Emanuel, s nama Bog. U ljudskom tijelu rođen, u ljudskom tijelu i supatnik s nama. I jer je postao tijelom, kao kršćani, ne možemo ga samo misliti, nego ga možemo i vidjeti. Ne možemo ga samo doživjeti duboko u svojoj nutrini, nego ga možemo i čuti. Ne možemo ga samo slutiti, nego ga možemo i dotaknuti.
Riječ koja je postala tijelom, Bog je s nama. On u liku djeteta grli čitav svijet. I samo Bog u djetetu može iznova ispuniti prazninu ljudskoga srca i obnoviti ga. I koliko god nam se činilo da nas je aktualna pandemija učinila malenima s obzirom na našu ljudsku moć i snagu, ona nam je ipak istodobno pokazala i koliko je čovjek velik. Pandemija nam je dopustila iznova naći i vrednovati mnoge suputnike koji su u situaciji straha reagirali darujući svoj život drugima. I naša zahvala stoga ide svima onima koji se žrtvuju, pa i po cijenu vlastitoga života za spas i zdravlje svih nas. Od liječnika i medicinskih sestara, preko tehničkoga bolničkoga osoblja i čistačica, sve do drugih djelatnika u društvenim područjima bez kojih naš život ne bi bio moguć. No nije to zahvala samo za ono što oni čine. Svima navedenima zahvalni smo za nadu koju bude u svima nama i ne daju joj da prestane živjeti. Ta je nada moć. Ona daje smisao našoj svakodnevici. Ona nas oslobađa od sebičnosti, straha i udobnosti ovdje i sada. Nada je srce Božića. Svi su dakle koji se bore za život i koji služe životu, blagovjesnici Božićne nade. Za sve vas, draga braćo i sestre, draga braćo svećenici, redovnici i sestre redovnice, u zajedništvu s pomoćnim biskupom monsinjorom Ivanom Čurićem i nadbiskupom u miru monsinjorom Marinom Srakićem, kao čestitku za ovogodišnji Božić izričem molitvu riječima svetoga Augustina. Bože, budan budi s onima koji bdiju ili u ovoj noći plaču. Štiti sve naše bolesne, a umornima daj odmora. Blagoslovi svojom rukom sve koji umiru i utješi one koji pate. Smiluj se onima koji su razočarani i budi s onima koji su radosni. Svima vam želim blagoslovljen Božić te obilje Božjega blagoslova i mira u 2021. godini. Časna braćo svećenici i đakoni, cijenjeni redovnici i redovnice, poštovani bogoslovi i vjeroučitelji, učenici i djelatnici katoličkih škola, dragi vjernici. Trenutačne izvanredne okolnosti zbog virusne ugroze pomogle su mi da dublje shvatim poruku zapisa evanđelista Luke o Isusovu rođenju i pronađem odgovor na pitanje koje me ponešto mučilo. Kako slaviti Božić u sadašnjim brojnim ograničenjima i biti vjernik u doba pandemije? U prijašnjim božićnim slavljima pozornost mi je privlačio evanđelski opis samog djetešca Isusa, Marije i Josipa, pastira i anđela, nebeskog svjetla i navještaja radosti. Međutim, čitajući ga u uvjetima ugroze koronavirusom, otkrio sam koliko je aktualna tvrdnja svetoga Luke da za njih nije bilo mjesta u svratištu. Napose, kad sam je povezao s Isusovom izjavom, što god učiniste jednomu od ove moje najmanje braće, meni učiniste, te s njegovom žrtvom na križu. Spoznao sam da ovoga Božića Isus na svoj način leži na bolničkim krevetima oboljenih od COVID-19.
Evanđeoski zapis o tome kako za Isusa, Josipa i Mariju nije bilo mjesta u betlehemskom svratištu, dobio je za mene posebno značenje pred činjenicom velikog broja zaraženih i oboljelih kod nas i pitanjem hoćemo li ih moći sve smjestiti u bolnice, sadašnja, najvažnija svratišta za ugrožene osobe u našoj domovini. Na temelju tog jednostavnog, a snažnog evanđeoskog prikaza, jasnije sam razumio kako mnoga ljudska srca, zbog omalovažavanja opasnosti zaraze koronavirusom i uvjeravanja da ne postoji nikakva ugroza, jer je to navodno sve obična prijevara, nisu sposobna biti svratišta samilosti, suosjećanja, spremnosti za žrtvu za bolesne, za nastojanja oko provođenja pandemijskih mjera kako bismo se svi zaštitili od zaraze. Draga braćo i sestre, ovogodišnji Božić potiče nas da budnom vjerom pristupimo onomu što nam se ovih dana događa, te se poklonimo Isusu Kristu svojim konkretnim ponašanjem prema osobama koje su zaražene i boluju od COVID-19. Božić usmjerava našu vjerničku pozornost i osjetljivost također prema preminulima i njihovim najbližima, prema provoditeljima mjera za očuvanje od zaraze, a napose zdravstvenim djelatnicima koji danonoćno u bolnicama ne štede sebe, nego se izvanrednom požrtvovnošću brinu o bolesnima i sve čine da pobjede smrtonosni virus. S pravom u njima možemo nazreti anđele koji silaze s neba, kako bi navijestili radosnu vijest da je s nama, napose u bolesnicima, prisutan nitko drugi doli sin očev koji je na sebe preuzeo ljudske boli i smrt. Žrtva i brižnost bolničkog osoblja svjedoči da zadnju riječ ima ljubav koju je Isus unio u našu prolaznost, te su svi patnici na nedokučiv Boži način dionici pobjede te iste ljubavi, slave Božje objavljene u siromaštvu betlehemske štalice. Medicinski su djelatnici i svojevrsni pastiri pokraj bolesničkih kreveta, tih suvremenih jaslica u kojima trpi sam Isus Krist. Oni svjedoče da onda kad nestanu sve mogućnosti bolničkog, medicinskog i svakog drugog ljudskog svratišta i pomoći, naši bolesnici ostaju smješteni u Božje samilosno srce, očitovano u Isusu Kristu i njegovoj ljubavi na križu, kao jedinoj pobjedničkoj snazi u našim najtežim životnim stanjima. Osim toga, uvjeren sam kako ovoga Božića i naša ograničenost na obiteljski krug krije u sebi neke duboke dimenzije ljudskog postojanja koje bi valjalo vjernički otkriti. Zajedničkom molitvom možemo u svoje domove i srca unijeti Božju blizinu, moćnu oživjeti međusobno razumijevanje i plemenitost. Tako osnaženi bit ćemo jači od svih postavljenih granica i omogućiti da se unatoč svemu i ove godine iskreno radujemo Božiću, snazi nikad uskraćene Božje neizmjerne ljubavi za nas u Isusu Kristu. U vjerničkom iskustvu otajstva svjetla zasjalog u Betlehemu, koje i u sadašnjim teškim okolnostima čovječanstva pobjeđuje mrak, od sveg srca svima vama želim sretan Božić i blagoslovljenu 2021. godinu. Poštovani i dragi vjernici, mogao bi netko pomisliti kako sam se u navedenom socijalnom pristupu Božiću odrekao svoga katoličkog identiteta, za koji je ključan Isusov nalog na posljednjoj večeri. Uzmite i jedite, uzmite i pijte, činite to meni na spomen.
povezan i s dolaskom na misu ponoćku i sudjelovanjem na Božićnom euharistijskom slavlju. Važnost navedene liturgijske sastavnice proslave Božića obrazložio je Drugi Vatikanski sabor tvrdnjom da je euharistija izvor i vrhunac cijeloga kršćanskog života, iz kojega proistječe sva snaga crkve i po kojoj se ona očituje i ostvaruje. A zakoni kanonskoga prava o njoj kaže: euharistijska žrtva, spomenčin gospodnje smrti i uskrsnuća, u kojoj se ovjekovječuje žrtva križa, vrhunac je i izvor svega bogoštovlja i kršćanskog života, kojom se označuje i ostvaruje jedinstvo Božjeg naroda i dovršava izgradnja tijela Kristova. Ograničenja postavljena kod nas ovih dana za euharistijska slavlja i samu proslavu Božića zaoštrila su pitanje kako biti vjernik u doba pandemije. Nacionalni stožer civilne zaštite i hrvatska vlada zaslužuju svaku pohvalu i zahvalu za sve što nastoje činiti da očuvaju zdravlje hrvatskih građana i organiziraju zdravstveni sustav u teškim okolnostima. No, epidemiološki stručnjaci i javni politički dužnosnici u donošenju mjera polaze gotovo isključivo od zdravstvenog i gospodarskog kriterija, stavljajući kršćane u nezavidan položaj. Oni se upuštaju u područje vjere za koje nisu mjerodavni, kad sudjelovanje vjernika na euharistijskom slavlju u crkvi stavljaju u istu ravan s odlaskom građana u trgovine, poduzeća, škole, gostionice, kafiće, teretane, te od crkvenih službenika i drugih vjernika očekuju da provode iste ili slične mjere u crkvi i na svetim slavljima, kao i u navedenim mjestima i ustanovama. Ovdje se ne radi samo o pitanju ograničavanja broja vjernika na svetoj misi, da li 25 više ili manje, nego o daleko dubljem problemu mogućnosti kršćana da i u sadašnjim okolnostima ostvaruju svoj vjernički identitet u crkvi kao ustanovi božanskog podrijetla. Ako ponajprije zbog psiholoških razloga smatramo da se djeca i mladi trebaju i u sadašnjim okolnostima okupljati u školi na nastavi, vjernicima se zbog istih, ali i spomenutih viših razloga ne bi smjelo ograničavati sudjelovanje na svetoj misi u crkvi. Zbog primjene navedenih mjera na crkvu, ako se ne poštuju njezine specifičnosti, nemali broj katolika ima bojazan mudrog Gamalijela kad je odvraćao židovske prvake da ne zabranjuju apostolima djelovati u ime Isusovo, da se i s Bogom u ratu ne nađemo, reče on. Braćo i sestre, miješanje javnih dužnosnika u vjerske kompetencije nazire se i u njihovim mjerama kojima određuju ili preporučuju vrijeme u koje će se slaviti Božićna misa ponoćka, koliko će vjernika na njoj sudjelovati i kako će biti u crkvi raspoređeni, što će se i kako pjevati, koliko će sveto slavlje vremenski trajati, kako će duga biti homilija, na koji se način vjernici trebaju pričešćivati. Sve navedeno očito je kako nije bilo dovoljno i kvalitetne komunikacije između Hrvatske biskupske konferencije i javnih dužnosnika o crkvenoj i vjerničkoj specifičnosti u trenutačnom izvanrednom stanju. Pri donošenju mjera koje se odnose na vjernike i na liturgijska slavlja nije se po svema pridržavalo autonomije znanstvene struke s jedne strane i autonomije crkve u njezinu vjerskom poslanju s druge strane, niti pravila Drugog Vatikanskog sabora,
na koje je podsjetila kongregacija za bogoštovlje i disciplinu sakramenata u svom pismu od 15. kolovoza ove godine, kad je ustvrdila: liturgijski propisi nisu područje na kojem građanske vlasti mogu vršiti svoju zakonodavnu vlast, već samo nadležne crkvene vlasti. Valjalo bi učiniti kod nas sve što je potrebno kako bi se potpunije ostvarila odredba spomenutog pisma Kongregacije za bogoštovlje, koja kaže: dužna pozornost na pridržavanje higijenskih i sigurnosnih mjera ne smije dovesti do sterilizacije gesta i obreda, te u vjernicima, pa i na nesvjestan način, pobuđivati strah i nesigurnost. Povjerava se razboritom, ali odlučnom djelovanju biskupa da javne vlasti ne označavaju sudjelovanje vjernika u slavljenju Euharistije tek kao neko okupljanje i da ono ne bude izjednačeno ili čak smatrano manje važnim od okupljanja u rekreativne svrhe. Taj zahtjev kongregacije to je opravdaniji zato što crkvena okupljanja kod nas do sada nisu bila izvorom značajnijih žarišta zaraze. Poštivanje specifičnosti crkve i vjerničkog identiteta ne znači njihovo privilegiranje, kako to pokatkad nazivaju određeni krugovi u našem društvu. Na to upozorava ovih dana i trajni odbor Komisije biskupskih konferencija Europske unije, u dokumentu koji se osvrće na upute Europske unije o slavljenju ovogodišnjih božićnih blagdana od 2. prosinca 2020. godine. Taj dokument podsjeća javne dužnosnike na obvezu izvršavanja članka 17. ugovora o funkcioniranju Europske unije, po kojem je ključno savjetovati se s crkvama i religijskim zajednicama kad se razmatraju pitanja koja u dokumentima Europske unije imaju vjerski karakter. Dragi vjernici, smatram uputnim u ovim razmišljanjima spomenuti temelj vjerničke i crkvene specifičnosti koju bi u sadašnjim okolnostima trebalo poštivati, i to zbog toga da ne bude nesporazuma. U vrijeme svoga teološkog studija s nemalim oduševljenjem slušao sam izlaganja profesora fundamentalne teologije, koji nam je tumačio kako kršćanstvo nije religija, nego vjera. Ilustrirao nam je to na primjeru rasprave zapisane u Evanđelju, koju je Ivan Krstitelj vodio sa Židovima o Isusu i njegovog odlučnog uvjeravanja: tko odozgor dolazi, on je iznad sviju. Tko je sa zemlje, zemaljski je i zemaljski govori. Tko dolazi s neba, on je iznad sviju. Što je vidio i čuo, zato svjedoči. I završava tvrdnjom: tko vjeruje u Sina, ima vječni život. A tko neće da vjeruje u Sina, neće vidjeti života. Gnjev Božji ostaje na njemu. Još je upečatljivija izravna Isusova riječ: ja sam kruh živi koji je s neba sišao, tko bude jeo od ovoga kruha živjeće uvijeke. Kršćanstvo je prihvaćanje onoga što je Bog objavio, vjera u ono što dolazi od ozgor, opredjeljenje za vjerno življenje u skladu s Božjom objavom u Isu Kristu i ostvarivanje vlastitog identiteta tim putem. Vjera nije tek jedna od aktivnosti, neko usputno zanimanje, radni zadatak, nego cijelo životni identitet određene osobe, vrijednosno opredjeljenje za Isusa Krista i njegove evanđelje, smisao u koji je netko uložio cijelu egzistenciju, ne privremeno, nego za vječnost. Kršćanin se stoga trajno nalazi pred pitanjem koje su postavili apostoli židovskim prvacima: sudite, je li pred Bogom pravo slušati radije vas nego Boga? Živjeti u društvu sukladno svojim vjerničkom identitetu nije pitanje samo ljudskih sloboda
i prava, kako se pokatkad sugerira, koja netko može ograničiti zbog određenih zemaljskih ciljeva, nego stvar dobro oblikovane savjesti koju moramo uvijek slijediti i na koju nitko nema pravo vršiti nasilje. Uz priziv savjesti u moralnim pitanjima mnogi su kršćani stoga to isto činili i s obzirom na svoju vjeru. Ovakav njihov stav nije slijepi fundamentalizam ili fanatizam, nego razumski obrazloženo opredjeljenje dosljednog životnog svjedočenja sustava vrijednosti vlastitog vjerskog identiteta, kojem su brojni kršćani tijekom povijesti bili vjerni sve do mučeništva. Poštovana braćo i sestre, zacijelo bi odgovorni društveni čimbenici u našem društvu pri donošenju odluka ili preporuka vezanih uz vjerničko sudjelovanje u crkvi na svetim slavljima u vrijeme zaraze, trebali imati na umu da obustavama ili ograničenjima okupljanja zadiru u područje savjesti, te se zapitati je li mogu očekivati od biskupa, svećenika i drugih vjernika da provode odredbe koje su u suprotnosti s njihovim vjerničkim identitetom i poslanjem. Naime, crkvenim službenicima zadaća je okupljati vjernike u crkve, a ne ograničavati njihov dolazak, te onaj tko izdaje propise vezane uz to pitanje treba provjeriti jesu li oni realni i provedivi. To se odnosi i na slučajeve kad javni dužnosnici donose preporuke o tome što će se pjevati u liturgijskim slavljima, kako će se vršiti neki liturgijski čin, koliko će vjernika biti u crkvi i kako će se ondje ponašati kad određuju prenošenje svetih slavlja putem digitalnih medija, te očekuju da ih biskupi oblikuju u odredbe, a svećenici provode. Crkveni službenici imaju poslanje promicati slavu Božju i služiti joj, a ne odvraćati možda vjernike od dolaska na sveta slavlja, niti ih ograničavati, zabranjivati pjevanje ili bilo što drugo što im je obveza prema Bogu. U tom slučaju zavrijedili bi Isusov prijekor: napustili ste zapovjed Božju, a držite se predaje ljudske. Sudjelovanje na svetoj misiji nije disciplinsko, pravno ili samo moralno pitanje, nego identitetsko pitanje svakog vjernika, te ga crkveni službenici nemaju pravo osloboriti od toga da živi u skladu zbiti svoje vjere na isti način kao što ih mogu odriješiti od disciplinske obveze posta i drugih vjerskih dužnosti slične vrste. O tome može odlučiti samo vjernik po vlastitoj savjesti, provjerivši da li je to za njega moguće ili nemoguće, je li to spriječen ostvariti ili nije. Draga kršćanska braćo i sestre, kako bi se izbjeglo zalaženje javnih dužnosnika na područje mjerodavnosti vjere u oblikovanju protupandemijskih mjera, bilo bi mudro među epidemiološke i druge stručnjake koji ih donose uključiti i stručnjake za pitanja vjerskog identiteta. Naime, u vrijeme kad je ljudima potrebna posebna duhovna snaga koja pridonosi njihovu cjelovitom imunitetu, ne bismo se smjeli olako odreći dobrobiti kojoj pridonosi crkva. Ovo božićno razmišljanje o mogućnosti biti vjernik u doba pandemije ne želi ni najmanje obezvrijediti mjere koje se poduzimaju za obranu od zaraze koronavirusom i obeshrabriti ljude da ih provode, među ostalim i cijepljenjem koje će uskoro biti omogućeno, nego se zauzima da se pritom poštuje specifičnost crkve, kao što se to s pravom čini s bolnicama, školama, trgovinama i drugim ustanovama bitnima za naš život i društvenu zajednicu. Osim toga, navedenom razmišljanju cilj je potaknuti katolike i sve druge dobronamjerne građane da u oblikovanju javnog mnijenja o pitanjima vezanima za zarazu koronavirusom
uključe i vjernička mjerila u skladu s načelom koje smo zastupali od početka ugroze koronavirusom, a ono glasi: ništa vjerničkog ne dokidati, nego prilagoditi. Katolik se zacijelo može tako prilagoditi poštivanju mjera protiv zaraze koronavirusom da se ne odrekne svoga vjerničkog identiteta i da to od njega nitko ne zahtjeva zbog bilo kojeg razloga. Draga braćo i sestre, molim Boži blagoslov za sve vjernike da u ovo izvanredno vrijeme ne oslabe u svojoj pripadnosti Bogu i crkvi, nego da u božićnom otajstvu pronađu nadahnuće i ohrabrenje za obnovljenu vjernost Bogu kojem su povjerili svoju sudbinu. U srdačan pozdrav svima u novorođenom Gospodinu.